poštovane Hrvatice i Hrvati, gospođe i gospodo, imam čast i zadovoljstvo da vas večeras pozdravim ispred autora i svoje osobno ime kao izdavača ove knjige. I želio bi da se smjestite, ima još ovdje par mjesta na prvom redu ko želi sjesti. I u sredini isto želim da je na tu tamo. I mi bismo započeli. Hrvatska javnost danas se nalazi u stanju zabetoniranih istina, stanju impregniranosti i pod utjecajem kolektivne hipnoze. U tom ozračju dovoljno je reći međunarodna zajednica, Europska unija ili NATO i automatski većina javnosti prihvaća i daje zeleno svjetlo novim štetnim djelima Smarkovog trga i Pantovčaka na uštrb hrvatske samobitnosti. U toj hrvatskoj javnosti, prvenstveno u krugovima mladih i recimo gradskih ljudi, opčinjenih materialističkim hedonizmom i pomodnim snobizmom, vlada iracionalni optimizam glede mogućnosti, obećanja i kredita sa zapadom. Dok se hrvatska javnost ozbiljno ne suprotstavlja rasprodaji hrvatskih dobara, niti zaduženjima kroz strane kredite koji su uvijek povezani sa nepovoljnim uvjetima, dotle Haški sud dovodi Hrvatsku u poziciju u kojoj će morati ili posve odbaciti svaki trag dostojanstva i prihvatiti posve podložnu poziciju ili će biti drastično kažnjena. Pri tom na hrvatskoj sceni premalo je političara sa vizijom, bitno se ne izdvaja nitko ko bi mogao uviti potpuno povjerenje i pokazati da je u stanju povesti narod prema sigurnijoj i boljoj budućnosti. Neprestano traje medijski tempirano prepucavanje, kaos i konfuzija dijaloga. Uglavnom većini političara nedostaje s jedne strane moralnih kvaliteta, iz druge vizije i s treće i najvažnije strane, po meni, iskrenosti i stvarne opredjeljenosti za opciju općeg nacionalnog dobra, temeljenog na socijalnom nauku crkve. U takvom ozračju mnogi su talenti i domoljubni entuzijasti, neiskorišteni, ostavljeni ili gubiti već ranije u stranu radi sebičnosti i taština samodostatnih veličina tzv. Visoke politike. U takvim okolnostima dolazi mi prijateljska zamolba da pokušam ostvariti tiskanje knjige Iskačeve političke publicistike i promišljenja. Ko je u stvari Nenad Iskač? Da bi se trebala tiskati njegova knjiga političke publicistike. Nenad je rođen u Zagrebu 1962. ali od povratka iz Domovinskog rata podstanar je u Zagrebu. Otac je četvero djece, ali od povratka iz Domovinskog rata je i nezaposlen. Materijalno ne zbrini, ali ima zdravu pamet i radi domoljubno. 7 godina piše i objavljuje političke tekstove. Objavio je 4 knjige zbirke poezije, a posljednja se zove Pogled s burze 10290. Za one koji ne znaju, 10290, poštanski broj zadruge. No Nenad Iskač prije svega jedan je od nekoliko desetaka tisuća obespravljenih hrvatskih branitelja. Odlikovan spomenicom Domovinskog rata, te medaljama Bljesak i Oluja, ima moć političkog zapažanja, osjećaj za opće dobro i za iskreno domoljublje. I to je upravo to, zašto i dalje čeka na bus. No nije samo zato trebalo tiskati njegovu poraženu Hrvatsku, već i zato što već u prvom tekstu, objavljenom davne 1996. samo godinu dana poslije Oluje, koji nosi naslov Što nam se događa, Iskač ukazuje na ono što će se tek kroz nekoliko godina pokazati kao pakleni plan poražavanja Hrvatske. Možda je i zato bio nerijetko diskriminiran, jer je još u vrijeme vrlo stabilne hrvatske države stalno upozoravao. Naime, 1996. u euforičnom vremenu hrvatske blistave pobjede i monolitne HDZ-ove vlasti, on kao domoljub i novinar istraživač stalno nešto poručuje. A poruke u stvari malo tko želi slušati. Tako Iskač već na početku svoje knjige, na stranici 19, iznosi, citirat ću,
Iz ukupnog Soroševog budžeta namijenjenog Hrvatskoj 1992. godine u iznosu od 321.640 američkih dolara, već iduće 93. sredstava gospodina Soroša u Hrvatsku povećava se za nekoliko stotina postotaka, preciznije na fantastični 3.534.737 američkih dolara. Te godine najbolje je od svih plaćenika kotirao radikalni neokomunistički Herald Tribune, koji je doniran sa 112.793 američka dolara. Ili je to 57,38% sredstava namijenjenog medijima. Sljedeće, 94. godine Soroševih rashoda prvo mjesto opet pripada Herald. Pazite, 100% više nego prošle godine, 208.594 američka dolara. I pistač na stranici 20 koji piše: poznati su nam i rezultati takve politike. Na nju je upozorio zastupnik Ante Beljo u jednoj ovogodišnjoj saborskoj raspravi. Mi danas imamo zapravo jedno novinarstvo koje je protiv te Hrvatske države. Najgore je to što iz raznih krugova u svijetu to antidržavno novinarstvo biva i financirano, i to je jedan dio novinarstva koji je financiran iz proračuna Hrvatske države, na što ćemo trebati upozoriti kada bude se govorilo o novom proračunu za iduću godinu. To je saborski zastupnik Ante Beljo po Piskaču izjavio 94. godine. I Piskač u istom tekstu konstatira: kao jedan od bitnih kriterija ministarstva, županija, općina i gradova morao bi biti i onaj koji unaprijed diskvalificira one redakcije čije troškove pokriva inozemni kapital i koje njeguju protudržavno novinarstvo. I na kraju, u tom pogledu, važna je svaka kuna, a ona krivo uložena je najskuplja kuna. Kako bi samo za 6 mjeseci kasnije u Vjesniku 20. veljače 97. Piskač napisao i ovo: jedan tjednik hrvatskih anarhista, protestanata i heretika, nije teško pogoditi u kojem tjedniku riječ, donosi veliki đavolski naslov: Ivan Đavo II, pljunući time ponovno na sve vjernike te crkve, pljunući na čovjeka koji je toliko zaslužan za pad komunizma i koji je u granicama svoje moći činio velika djela ne samo za Hrvate i Hrvatsku državu. I dalje, zvuči gotovo nevjerojatno. Istom je tom anarhističkom, protestantskom i heretističkom listu dodijeljena nagrada Svjetskog novinarskog udruženja. Nagrada Zlatno pero slobode koju dijeli dva druga lista iz dvije susjedne države. To su sasvim slučajno listovi iz SR Jugoslavije i Bosne i Hercegovine. I na kraju tog članka Piskač konstatira: vrhunac je poanta u obrazloženju dodjele nagrade u kojoj se kaže, citat: oni se nisu suprotstavili samo svojim vladama, nego i dominantnom raspoloženju u vlastitim sredinama. Da bi Piskač zaključio: bravo, dakle, nagrađuje se suprotstavljanje legalno izabranoj vladi, ali i vlastitom narodu. I na kraju, nije to ni pitanje demokracije i slobode. Riječ je o dobru i zlu među nama koju treba odmah prepoznavati. Vidi se iz poražene Hrvatske da mnogima Piskač nije niti će im biti na srcu, jer uočava probleme otvoreno i iskreno. Tako mu, na primjer, jedan čisto vjerski tekst i razmišljenje na temu izazov biblijskog mira ne prolazi u nekoliko hrvatskih listova. Bilješka je u knjizi na strani 80 o tome. A visar oportunizma i lažnog domoljublja, nakaradne cenzure i uređivačke politike očituje se zabranom objave teksta Nego ili Ha, vidiš kao tome na strani 134. A kad netko kaže kako poražena Hrvatska nije još uvijek u stvarnosti poražena, možda ima i pravo, jer u posljednje 4 reda svog izbora tekstova i sam Piskač je optimist, ali na poseban način. Na strani 321. čime zaključuje publicistički dio te knjige, stoji:
General Ante Gotovina nije u bijedi. Hrvatska je na trenutak pobjegla od sama sebe. Prestrašila se svoje slobode i odgovornosti koju ona sa sobom nosi. Kad se ponovno pronađe, vjerujem da će general Ante Gotovina zapovijedati Hrvatskom vojskom. Bili dovoljno jaki razlozi da se poražena Hrvatska uz odricanje i pomoć iseljenih domovinskih Hrvata tiska i objavi. Prvo predstavljanje Tiskačeve knjige odlučili smo zato objaviti upravo danas, na dan 29.11. kako bi diritantno i dodatno upozorili s kojim ciljem se svakodnevno odvija proces poražavanja Hrvatske. Drago nam je, gospođe i gospodo, da ste se pokazali takav interes i odazvali se u tako velikom broju. Žao nam je da vam ne možemo pružiti više udobnog prostora, vidim da mnogi stojite. U pripremi ove promocije zatražili smo puno veći prostor starogradske vijećnice na Markovom trgu i primili odbijenicu uvažene predsjednice Gradske skupštine Morane Pavliković Ruden, u kojoj ona doslovno kaže, citiram, zbog njezinog značaja, misli se na dvorani vijećnice, kao zaštićenog spomenika kulture, potreba državnih tijela i tijela grada Zagreba, ne možemo udovoljiti vaše zamolbe. Provjerio sam i doznao. Jutros, kako dvorana starogradske vijećnice večeras nije u upotrebi, niti za potrebe državnih tijela, niti za potrebe tijela grada Zagreba. Te ostaje za zaključiti kako hrvatski branitelj Tiskač i cijeli ovaj naš skup večerašnji po zaključku aktualne vlasti nije dostojan mjesta poput dvorane koja je zaštićen spomenik hrvatske kulture. Predsjednici Morani Pavliković Ruden, koja je kao i cijela vlast obmanjuje javnost, uputili smo pozivnicu za večerašnje predstavljanje kako bi se uvjerila da hrvatski branitelji i domoljubi ovdje stoje uspravno. Na kraju, na omotu knjige stoji preko 300 godina stara izreka Petra Zrinskog, potkornu glavu sablja ne sjeći. Zato poseban pozdrav onima koji uvijek ostaju uspravno, poput obestravljenih policajaca koji već 255. dan to čine u papelici na Markovom trgu, a ovdje su nazvični večeras. Upravo njima, svim obespravljenim braniteljima. I upravo zato je morala biti tiskana. Hvala na pozornosti. Ja bih molio sada gospodina Josipa Strića, urednika ove knjige, da se obrati skupu. Hrvatski su poradi jedna od neprepornih konstanti hrvatske političke povijesti. Možda upravo onoliko koliko je borba za stare tradicije. Moglo bi se što više reći kako su hrvatski poradi zapravo kratka rekapitulacija hrvatske političke povijesti. Povijesnik je primjera dakako na pretek od Pakta Konventa 1102. preko Drinskih kartupana 1670. do Den Haga danas. Svako vrijeme imamo svoje metode toga. Ipak,
Poražena Hrvatska koju vam danas predstavljamo nije poziv za rijeke za Hrvatsku. Ona je, kako će i sam autor istaknuti u predgovoru, plod stava koji se ne miri s porazima kao nametnuto poražena. Ona je naprotiv poziv na sabranost u vlastitog postojanja. Danas najme nije dovoljno samo to što imamo u Hrvatsku. Cilice njezina poražavanja ponovno su na djelu i izvana i iznutra. Izvana zato što svjetska politika, gospodarstvo i financijski sustav, kako se svojedobno izrazio teolog Hans Spin, bitno upotrebljuju našu nacionalnu i regionalnu kulturu, a iznutra zato što ono, kako će se izraziti sam autor, nije izvedivo bez šteta, trojaci, konja, i počastitelja i bez milijada černivog terijenica. Suvremena Hrvatska, koja ne zna kako urediti vlastitu državu ili je približava neke vrsti kulturne pakanije, odakle naravno potječe i austrijsko-slovenska kulturološka izvedenica Balkanija, antiteza je vlastite budućnosti. Zato je poražena Hrvatska i svojvrstan kulturni opravljivan u Hrvatsku. Ne treba mnogo razgovora da bi se uvidjelo kako su porazi na razini politike, kulture i medija. Samo širi kontekst produženog neokolonializma, zbog kojih, reći će autor, mali postaje još manja siromašniji, još siromašniji i ovisniji. Neki su ovisni, rekao bi Orwell, ali su neki zato i ovisni. Kako izaći iz toga, ako je izvjesno, dopustite mi da opet navedem Hansa Kinga, da vrijeme nacionalnih i regionalnih otoka stabilnosti više nije tu. Da je vrijeme prošlo. Nećemo li se kao zemlja, kao narod i kao pojedinci, možda zateći, ili smo već zatečeni u stavu Buridanova skolastičkog magarca, dakle, nestati s pozornice korisne tvorne scene, ili ćemo izraz i glas potražiti u minimumu svjetskog etosa. Neka dovoljno se. To je to otprilike okvir u kojemu je tijekom 7 godina nastajala ova knjiga u rasponu od prispodobe u Platonovoj pećini do suvremenih sajtova pećini. Što je zbilja, a što sjena, ili je čak sjena sjene, možete dobiti svaki za sebe. Knjiga je strukturirana u 6 poglavlja. Made in Croatia, Vijenja, Njegovni Hak, Hrvatska ortopedija, fikus kursolovine i poražen pobjed. Svaka cijelina mišljena je sadržajno diakronijski i sinkronijski. A cijela knjiga završava tekstom putopisa umjesto pogovora pod naslovom E. Monizoni. Prepostavit ćete da je putopis odnosno na knjigu. Naravno, u knjizi nije sabrano sve što je kolega Pisar tijekom proteklih godina objavio. Ti tekstovi možda na drugom prilikom biti dostupni ili će biti u nekom drugom. Ovaj izvod mislim ipak pogađa sam stvarni okvir naše suverenosti i čini ga donekle transparentni u 11 hrvatskih teza o neodrživom razvoju koji je čine i sam pokret. Nadam se da neće biti suvišno da ih kao prilog za dalje promišljanje večeras čujemo od samog autora.
vam sad na zahtjev gospodina urednika pročitati 11 hrvatskih teza o neodrživome razvoju. Prva teza. Ulaganje u hrvatsku kulturu je globalno. Od interventne globalizacije ne zna se što je kultura, a što smeće. Druga teza. Pristajanje katoličke crkve u Hrvata na samo jedan dio civilnog društva, patvorina je i civilnog društva, i apostolata laika i ekumenizma. Treća teza. Gdje nebo prestaje, počinje had. Civitas terena odredila je Božim slugama zapad. Božji sluga Alojzije Stepinac i Božji sluga Ante Gotovina srešće se u nebu. Četvrta teza. Tragedija malih naroda i sastoji se u tome što su povijesna proteza neokolonijalizma. Hrvatska je minirana i haška proteza Europske unije. Peta teza. Fikus demokracija je narodno zlo. Otrovi koje šire kokus laktisi nisu bojni, ali su domaći. Razlistavanje Hrvatske može se dogoditi samo bez njih. Šesta teza. Dosanjana i osvojena država doživljava poraz i u dostojanstvu i u zajedničkom dobru, kad njezini građani ne znaju zašto su je sanjali i osvojili. Ali kad znaju, poražavanje pobjednika jest međunarodno kazneno-pravna idiotija. Sedma teza. Temeljni se poraz naroda, ej moj Zvonimire, i sastoji u tome što ne razumije vlastitu povijest. Osma. Europa je Hrvatsku do sad samo kolonizirala. Odlučujuće je, međutim, da i ona bude slobodna. Samo slobodna Hrvatska jest europska Hrvatska. Deveta. S europskim hrvatskim tamnicama od Bečkoga Novoga Mesta do Den Haga Hrvatska je plaćala svoju samostalnost. Izmišljanje premosnice hrvatske nacije u Europu dokaz je da bilo Europe ne kuca europski. Deseta. Argument Europa nije argument plaćanja. Europa je zajednica slobodnih naroda i onih koje ona ne želi osloboditi. 11. teza, nije Marksova, ali je Iskačeva, kaže ovako. Sve je demokratski dok pazimo na vas. Svjetski nadziratelji dosad su demokraciju samo totalitaristički aplicirali. Riječ je međutim o tome da ona postane zbiljskom. A sada bih zamolio doktora Kornića da uzme. Poštovane dame i gospodo, možda je dovoljno pozorno pročitati naslov knjige Poražena Hrvatska, udžbenik o prevrednovanju hrvatstva, intenzivno razgledati njezin omot na kojem se nalazi aplikacija slike Otona Ivekovića Pan Petar Zrinski i Pan Krstva Pankopan u tamnici Gorki pomođenja 1671. u Neštatu, dubinski promisliti na njegovu unutarnjem dijelu istaknute misli Frana Krste Pankopana navikom živiti pline pošteno i Petra Zrinsko, pokornu glavu sada posjeće, te se nakon toga prije prelistavanja i čitavanja 350 stranica teksta, od kojih je većina objavljena u raznim listovima na internetskim mrežama, zaustaviti kod navoda iz poslanice Pavlove Galačanima 5.1, koja glasi: za slobodu nas Krist oslobodi. Držite se dakle i ne dajte se ponovno u jaram ropstva, kojim knjiga zapravo započinje, da bi se u potpunosti shvatila i dubina i širina poruke njezina autora Nenada Piskara.
On, naime, Hrvatsku i ne samo hrvatsku javnost jednostavno želi upozoriti da se Hrvatska trenutno nalazi u jednom od svojih povijesnih poraza, koji su se nerijetko i događali upravo nakon njezinih velikih pobjeda. Jer nakon oduševljenog rušenja komunizma i Jugoslavije, tih najstrašnijih zatirača hrvatskog naroda, i nakon stvaranja njegove samostalne, slobodne, nezavisne države, što je nažalost bilo moguće samo pobjedom u nametnutom i krvavom ratu, dogodila se post-tuđmanovska izborna naivnost, uzrokovana unutarnjom veleizdajom, koju su zdušno ili postrano poticali i financirali strani pajači. Taj poraz se čini tim apsurdnijim i nepodnosivijim, što postaje sve jasnije, da za njega ipak najveću krivicu snose hrvatski naivci, bez kojih bi veleizdajnici bili kao riba na suhom. No, da bi se dometi toga poraza ublažili, ili čak preokrenuli prema novoj, dubinskoj i dugoročnoj pobjedi, autor predlaže prevrednovanje Hrvata. Bolje rečeno, povratak Hrvata svojim vrijednostima, koje ne treba izmišljati, jer one su tu, u dubini hrvatskog bića. Prije svega ona koja predstavlja tajnu svih hrvatskih pobjeda i hrvatskog opstanka u burnim i tmurnim povijesnim beskućima, koji je živio i preživio, unatoč svom pogubljenju Vine Neustadt i Fran Krsto Frankopan, navikom živi i zgine pošteno. Dakako, valja nam učiti pošteno živjeti, a da se zbog toga ne zgine, no ne pod svaku cijelu. Na isti i na tim vrijednostima i u domovinskom ratu ostvarena je hrvatska sloboda, iznijeti po njima, po tim vrijednostima, stotine tisuća branitelja bili su spremni dati život za Hrvatsku. Iako su znali, kao i Petar Zrinski, da pokornu glavu sada na svijetu, nisu se htjeli pokoriti ni velikosrpskom agresoru, ni međunarodnim licemjerima, potomcima onih koji su 1671. pogubili Zrinskog i Frankopana, i to iz istih razloga iz kojih danas žele pogubiti hrvatske ratnike, Blaškića, Kornića, Gotovine, Boberka, Domazeta i da ne nabrajam dalje. Ipak, na poseban način, takovita je činjenica da autor već na početku, ili bolje rečeno prije početka svoje knjige, podsjeća na izbor sve ljudske i sve hrvatske slobode. Slobode kojoj nikakva sablja ne može osjeći glavu, koju nikakav hak ne može zatočiti. Vraća se uvjerenju, citiram, i Kravačana, za slobodu nas Kristovo. Jer on je onaj koji Pavlovim riječima, opet citiram, držite se dakle i ne dajte se ponovno u jaram ropstva, daje naboj ponosa i prkosa, unatoč svim poradima. I tako, makar koliko naslov ove knjige bio obeshrabrujući i zastrašujući, autor nas u svom ljudskom i pjerničkom samorazumijevanju ne ostavlja ni obeshrabrene ni zastrašene. Valja se jednostavno dignuti iz poraza, okrenuti se vrijednostima koje su neprolazne i vječne, ne bojati se borbe za slobodu, živjeti pošteno i odan kad se zbog toga može izgubiti glava. I ustrajno se nadati, kao što autor na 11. stranici već kaže, povratku na izvore zajedničkog dobra i dostojanstva, unatoč svim i počastiteljima i čenilošdevilcima, idolopoklonicima Soroševih dolara. Da, to je temeljna poruka ove knjige. A sve ostalo je njezina konkretizacija. Tako i teza koju je autor maloprije pročitao, da je ulaganje u hrvatsku kulturu globalno i da se od internetne globalizacije ne zna što je kultura, a što smeće. Što znači da kulturna politika nije ni kulturna ni politika, ako ne zna razlikovati kulturu i smeće. A znamo da u Hrvatskoj razni močvarni govorničari smeće prodaju kao kulturu, a svoju perverznost i psihopatologičnost kao vrhunac umjetničkog izraza. Autor nerijetko svom kritičnom pogledu izlazi crt. I to zato što ga smeta njezina tromost, zato što mu se ponekad čini da mora dati za pravo Marksu, koji je govorio o religiji kao otuđenosti od stvarnosti, iako mu to teško pada. On crkvu kritizira zato što je voli, no ona to, osobito njezin službeni dio, nažalost, često ne vidi, pa upada u zamke
koje postavlja i njezini neprijatelji. Ona naime nerijetko prihvaća i podupire one koji rade o glavi i njoj i Hrvatskoj, a odbacuje one koji bi glavu dali i za nju i za Hrvatsku. U ovom kontekstu nedvojbena je izlišta autorova teza koja glasi, koju je malo pripročitao, gdje nebo prestaje počinje Haag. Civitas terena odredila je Božim slugama za. Božji sluga Alojzije Stepinac i Božji sluga Ante Gotovina sredstvije se u nebo. Jasno je. I Stepinac i Gotovina krivi su samo zato što su se suprotstavili teroru nad svojim narodom. I nije nimalo čudno što isti oni krugovi koji su Stepinca proglašavali zločincem, zločince proglašavaju Antu Gotovinu, koji simbolizira i tisuće drugih hrvatskih branitelja koji pokazuju i dokazuju da Hrvatska nije nastala u zločinu, nego u borbi protiv zločina. Da, Božji sluga Alojzije Stepinac i Božji sluga Ante Gotovina sredstvije se u nebo. U to je teško sumnjati. Ali treba učiniti sve da što prije sretnemo Antu Gotovinu među nama, živa i zdrava. Kada već takav si... Kad nam već takav susret Stepinac ne može priuštiti, jer se nastranio u svom vječnom vladanju. Potrebno je da se pojavi da bi se i Hrvatska opet uspravila. Jer, kako kaže Fiskar, citiram, Ante Gotovina prkosi moćnicima jer je nevi, a drevino se ne dokazuje. Ali general prkosi 3. siječnju 2000. On je živa opomena. U njemu se sublimiralo ono malo ponosa što nam je preostalo u ovoj zemlji, koja jest i bit će opet Hrvatskom. Premda kao vojnik sigurno zna što je pozanje, on i sada uspravno voda. Onako kako to hrvatske politike ne znaju od dana kad je umro Antin vrhovni zapovjednik. Jest, svako vrijeme treba svoga Stepinca, kao što kaže autor u naslovu jednog toga teksta. Ja bih dodao, svako vrijeme treba i svoga Gotovinu, da se zločin ne bi ponovio, a bojim se da ga neki opet spremaju. Istinita je autorova teza, umjesto javne televizije, javne SDP. Iako dojam, ponekoga može i vaš. 10 godina smo se naslušali i načitali o medijskim neslobodama u Hrvatskoj. Iz svijeta su nam dolazili profesionalci pod narodnicima i hrvatske ljude zasipali škudama. Otvarali im radio i TV postaje dnevne i tjedne listove. I uspjeli su. Uspjeli su dobar dio naroda uvjeriti u laž o korumpiranosti i nedemokratičnosti prve demokratske vlasti. Toga su je preuzeli komunisti, najkorumpiraniji ljudi koje je ljudska povijest ikad izmijela. Pa u Hrvatskoj više nema medija u kojima bi normalan čovjek mogao objaviti pristojno izvješće i suvisle stavove. A djelo svjetske, pod navodnicima profesionalce, to ne sveta. Sad je sve u redu. Jer njihovi su plaćenici uzašili na grbaču naroda i po njihovu nalogu ispijaju mu zadnje kapi krv. A ono što nije liberalno, kao što kaže autor, postaje kriminalno. U nasku i druga toga. Ni Soroš se više, kako autor kaže, ne mora skrivati za takozvani humanitarnih zahvata, otvorenih društava i slobodnih nezavisnih medija kao treće svijeta. Više ni njegovi plaćenici ne moraju glumiti filozofi. Svi su oni trenutno slobodni. Jedino na blagostanje izmiče kao nekad komunizam komunizam. Pomoću fonda Soroš i u Hrvatskoj mora održavati održavati na vlasti uspostavljeni koncept kraja. Dakako sve to je moguće jer su slobodnu Dalmaciju neko vrijeme jedini slobodni dnevnik u Hrvatskoj, kako kaže autor, oslobodili od slobode. Onako prvomajski, s neizvjernim porcijama graha, karantilima i otvorenim prijetnjama. Knjiga Nenada Piskača završava riječima. Jedan dupkom ispunjen dan u meni se još neko vrijeme prevrće i komeša i čini mi se, moj Zvonimire, to jedini nemir u ovoj hrvatskoj noći, tako u svom eseju E moj Zvonimire. Ipak, valja čvrsto vjerovati da će, zahvaljujući ovim tekstovima, u hrvatskim noćima biti sve više nemira. Onog nemira koji će uznemirivati sve one koji kane Hrvatsku ponovo gurnuti u jaram ropstva. Hvala.
i kod drugih promocija, pogotovo ako se knjiga promovira po prvi put, onda se promotori i ne dogovore što će ko govoriti, pa ono što sam ja mislio govoriti, dosta je toga već rečeno, a nije se pametno ponavljati. Zapravo ova knjiga obrađuje zadnje godine od 1996. do 2001. godine zbivanja u Hrvatskoj. I ona je svojevrsna politička kronologija događanja u Hrvatskoj i naših padova i tamo poslije Bljeska i Oluje. Svi oni koji nisu želili Hrvatsku samostalno i slobodno na ovom području i kojima nije uspjelo to da nas poraze u dva ili tri tjedna kao što je to bilo planirano i kao što je to bilo dato u zadaću Miloševiću, spremali su već tada poslije Bljeska i Oluje planove kako Hrvatsku treba baciti na koljena i to svojim prokušanim metodama i sa prokušanim ljudima koji su oni u svojim službama imali i prije 1995. godine. U Hrvatskom saboru, to sam citirao sinoć, kad je bila rasprava o promjeni zakona u Hrvatskoj kaznenog zakona, gdje se uvodi ponovo, želi se zapravo uvesti verbalni delikt i gdje se želi uvesti kazne za neka obilježja. Onda sam citirao Starčevića koji je u Hrvatskom saboru 14. listopada 1887. rekao: dok budemo imali domaćih izdajica, dotle ćemo imati tuđince za gospodara. Izdajica ćemo imati dok se narod ne osvijesti. A narod se neće osvijestiti dok ne imane svoje medije, mislim u Hrvatskoj, nažalost, moramo stvarati svoje medije. U demokratskom društvu je naivno vjerovati da mediji moraju biti objektivni, da oni moraju prenositi istinitost događanja i da ih moraju interpretirati na jedan prilično objektivan način. U slobodi medija, pod slobodom medija zapravo misli se to da svaka grupacija u jednom društvu, demokratskom društvu ima svoje medije preko koje iznosi svoje stavove i da ona sučeljavanjem tih stavova u javnosti da se dobivaju određeni politički poeni. Zapravo, ova knjiga je sadržaj političkih članaka u raznim novinama koje je gospodin Tiskač napisao od 1996. do 2001. godine. I kad se oni stave na jedno mjesto i kad se rasporede po poglavljima, kao što je u ovoj knjigi u šest poglavlja, onda se tu vidi da je obrađena i naša situacija u medijima i gubljenje medija sa naše strane, da je zločin i kazna opisan koji je u našem slučaju Hrvatskom zapravo oprost za nedjela učinjeni protiv Hrvatske i kazna navodna za one sa hrvatske strane koji su počinili neke zločine. Tu je i predsjednik izdajnik i čitava plejada njegovih izdaja od tamo 1994. pa do danas. I tu su i poraženi pobjednici. I eto, o tome ću ja reći par riječi, jer o tome to sada nije rečeno uglavnom. Naime, o čemu se radi? Radi se o tome da se na svaki način hrvatske pobjede pretvore u poraze. I mi smo bili svjedoci prije nekoliko dana proslave u hrvatskoj vladi Erdutskog zaključaka iz Erdutskog sporazuma, neću ulaziti u detalje što to znači, ali da hrvatska vlada danas, poslije tih velikih hrvatskih pobjeda u Bljesku i Oluji, naime, drži proslavu sramotnog ugovora koji je stvaran zbog toga da bi se izbjegle žrtve u Hrvatskoj prije Bljeska i Oluje, gdje nam mnogi žele nanijeti i staviti nas pod kompleks genocidnosti, pitali hrvatski narod, i
nametnuti na one zaključke koje su usvojene Hrvatskom nametnu kroz sporazum Z4 prije Bljeska Oluje. Zapravo i tu su oni padovi gdje je hrvatski narod povjerovao onima koji su danas na vlasti na njihove jeftine propagandne trikove i doveo je danas, zapravo koji su doveli danas vlasti u ovo stanje iz kojega neće biti tako lako izaći. Međutim, u ovoj knjizi i kad se knjiga pročita i kad imate u rukama, pa vidjet ćete da baš i nije to porađena Hrvatska, ja bih rađe rekao da je to prevarena Hrvatska i u drugim narodima se događalo da su u određenim povijesnim razdobljima, pogotovo u tranzicijskim zemljama, ljudi bili u jednom momentu prevareni jer nisu navikli na sve trikove i prevare koje su legalne zapravo u jednom demokratskom društvu, a ljudi, kako ono Starčević kaže, trebaju biti svjesni da ne dozvole da ih se prevari jer jedino takvi su zavrijedili biti samostalni i biti i imati svoju državu. I ja vam preporučujem ovu knjigu da je pročitate, da je preporučite svojim prijateljima, da je posudite svojim bližnjima i da ona bude putokaz da nam se ponovo ne dogodi prema. Hvala. Štovane dame i gospodo, drago mi je da mogu ponovno govoriti o jednoj knjici moga prijatelja i kolege Nenada Piskača. Riječ je o tome da sam doista ponosan što sam kao glavni urednik Hrvatskog slova i poslije kao glavni savjetnik Hrvatskog slova zapravo objavio veliki dio tekstova u ovoj knjizi. Kada sam 1996. prvi puta dobio u ruke Piskačeve tekstove, odmah sam odlučio da ih objavim. I nakon toga je uslijedila serija njegovih tekstova u Hrvatskom slovu. Nenad Piskač danas ne surađuje u Hrvatskom slovu kao što ne surađujem ja iz niza razloga, međutim ne surađuju ni neki drugi suradnici koji su stvarali taj list, ali to je opet jedna posebna tema, nego su se razdijelili po popsu, po nekim drugim listovima, pa čak i po vijencu, koji je svojedobno bio zapravo jedan izrazito projugoslavenski list. Danas to više nije, ali još uvijek nije u onoj mjeri kroatizijan u kojoj bi trebao biti. Govorili smo, odnosno govoreno je već o našim braniteljima i o Piskaču kao o jednom iz niza hrvatskih branitelja koji su nezaposleni. Međutim, u današnjem hrvatskom slovu možete naći podatak da drug Šime Lučin, koji sigurno sad slavi 29. novembar zajedno sa svojom žgadijom, da tako kaže, sigurno možete naći podatak da je zaposlio 20 belih orlova u hrvatskoj policiji, dok su naši policajci danas na cesti. Na cesti je isto tako i Nenad Piskač. I nema praktično nikakve mogućnosti da igdje surađuje, jer mi nemamo zapravo slobodnog Piska. Riječ je i o tome da ova knjiga možda ima katastrofičan naslov. Sve više je knjiga koje imaju katastrofične naslove. Ali to nije radi toga jer bi ti ljudi bili po naravi katastrofični, nego radi toga jer današnji vlastodržci tjeraju hrvatsku katastrofu i hrvatski narod katastrofu. I tako dugo dok ćemo to trpjeti, mi ćemo dobivati samo po glavi. Radi se zapravo o tome da je Nenad Piskač u stvari sljedbenik Ante Starčevića. To je
gospodin Beljo isto na stanovit način istaknuo. Starčević je u Hrvatskom saboru 1851. izjavio ono što je svima nama dobro poznato, a to je da ja točno glasi citat ovako: ja ne razumim što hoće da kažu oni koji vele da kraljevina Hrvatska, kraljevina 5 stoljeća koji posi sa istoku i zapadu, ne može po sebi neovisna stajati. Ali Starčević tu dodaje još jednu rečenicu koja glasi: neće Europa da mi Hrvati budemo neovisni, da budemo samostalni. To je rekao 1861. Europa nije htjela da Hrvatska bude samostalna, niti 1848, niti 1868, niti 1918, a niti 1990. I iskoristila je priliku da napokon 3. januara, ne siječnja, nego 3. januara 2000. godine nametne tuđinsku vlast. To tuđinska vlast je zapravo prodana vlast. Ona se poziva stalno na Europu, a u biti se radi o tome da se povodi za onim što je svojedobno Ante Kovačić napisao: a magare sa zlatnom vrećom, to mesija je tvoga svijeta. Ti blagosljivaš njegov dah, ti zranjim liže crni prah, ti smiri svaku njegovu stopu i znanstveno ćeš dokazivati da on zastupa Europu. Što znači to, taj ulazak u Europu, o kojemu također Tiskač piše u svojoj knjizi? Ko nama ne garantira da će Europa sutradan, to guranje u Europu, zatražiti od nas isto ono što su tražili drugovi Stalin i Tito 1945. 6. 7. itd. da se umjesto recimo kukuruza, pšenice itd. sadi pamuk? Vrlo je moguće da će to na jedan Europska zajednica zahtijevati od nas Hrvata, od hrvatskog seljaka, da posadi pamuk ili da posadi kikiriki. E, sad se radi o tome da istodobno, kad sam govorio o toj katastrofičarskom naslovu, reći ću i to da sve te knjige koje imaju takozvane katastrofičarske naslove, sve su one manje više prečućivane. A ako se donese taj zakon o zaštiti i liku dijela druga Stjepana Mesića, onda će te knjige biti i zabranjivane. Za sad su samo prečućivane. To je suština većine tih knjiga koje se kod nas pojavljuju. Ja, evo, znam samo za nekoliko knjiga koje su doživjeli svega po jedan jedini prikaz, a zapravo su i zaslužile da imaju, neću reći tisuće, ali barem 10 prikaza. Još jedna stvar kad govorimo o Europi i o NATO-u. Ja ne želim da moj unuk pogine u Afganistanu, niti da pogine u Iraku, niti da pogine u Somaliji. Uopće nije jasno čemu to guranje u takozvanu Europu, čemu to guranje u takozvanu NATO. Ako moj unuk negdje treba poginuti, neka pogine na Dunavu ili na Drini, tamo gdje je treba se pogine. Još nešto, kad smo već kod NATO-a, mislim, jer svime time je prožeta Tiskačena knjiga. Čovjek koji je jedini zapravo uspio suprotstaviti se američkoj tendenciji, a bila je takva da svi NATO-ovi vojnici nose američke uniforme, odore, bio je De Gaulle, koji je rekao da ne može zamisliti francuskog ratara, ribara i radnika da nosi američku uniformu. I samo po tome je
svaka država članica NATO-a i dalje ima svoju vlastitu vojnu odoru. S druge strane, De Gaulle je točno, mogu reći, klasificirao Ameriku. Rekao je, Amerika je Kartaga kojoj nema Rima da joj se, suprotstavi. I kad vi gledate i znanstvenu literaturu o Kartagi i kad gledate današnju Ameriku, onda ćete vidjeti da je od droge pa do istospolnih brakova stalno ista situacija. I u Kartagi i u Americi. A nama ne treba ni jedno ni drugo. Razgovarao sam ovih dana s nekim ekonomistima koji su mi rekli da bi za Hrvatsku možda bila spas sankcije. Jer ne bi bilo mešetarenja koje oni zovu trgovinom, nego bi zapravo postojala doista proizvodnja i hrvatski seljak, hrvatski radnik ne bi bio otpušten iz raznih tvornica u stečajevima, nego bi naravno mogao raditi svoj posao ljudski onako kako treba. Rekao bih još nešto. Nasuprot Tuđmanovom gestu koje je glasilo sve za Hrvatsku, a Hrvatsku ni za što, danas je na snazi od Pantovčaka i Banskih Gora do njihovih Prišite petlja, Udvorica, Čankoliza, koji su nasuprot i koji tvore, nažalost, većinu u Hrvatskom saboru, takozvanom Hrvatskom saboru. Danas je na snazi ništa za Hrvatsku, a Hrvatsku bud zašto. Evo, to bi bilo sve moje razmišljenje u vezi sa ovom vrlo slojevitom, vrlo zanimljivom, vrlo bogatom, vrlo raznolikom knjigom. Tragična konstatacija. A to da je naslov točan, točan je. Ali svi mi znamo ono, visoko se bude stala kad izgubi Boga. Danima razmišljao zapravo što bi trebalo reći, to je da mi je unaprijed bilo jasno da nemam zapravo više šta reći s obzirom na prethodnike. Međutim, ono što ne mogu nikako izbjeći, odnosi se na zahvalu, jer je oko ove knjige bilo dosta posla kao i oko svake druge, međutim, ja osjećam da moram se s ovog mjesta zahvaliti. Pa mi onda dopustite za početak da se zahvalim svoje suprugi i djeci, jer na neki način je ovo i obiteljski projekt. Također bih se želio zahvaliti urednicima Dubravku Horvatiću, Javoru Novaku, Ivanu Jindri, Tomislavu Vukoviću, Josipu Brkiću, Mili Maslaću, Vjekoslavu Bobanu i Bali Dobrešinu, koji su mi dopustili da budem slobodan. Posebno se zahvaljam uredniku knjige, gospodinu Brkiću, s kojim sam domislio ovu knjigu, ali i neke prethodne knjige. Naime, on je jedan od rijetkih nakladnika koji je tamo negdje od 95. na ovamo tiskao knjige hrvatskim braniteljima. Također sam dužan zahvaliti se i gospodinu Damiru Potočaku, prije svega na nakladničkoj hrabrosti i ogromnom angažmanu koji je uložio u ovu knjigu, jer da sam s ovim rukopisom otišao u bilo koju renomiranu takozvanu veliku nakladničku kuću, ta knjiga nikad ne bi izašla. Isto tako, ova knjiga je na stanovit način plod opasne namire i opasne sprege između
domovinske iseljene Hrvatske. Zbog toga zahvaljujem sponzorima doktorici Marini Škrobica iz Velike Britanije, Davorki Škrobica iz Zike, Tomislavu Nimbergeru iz USA, Predragu Grišćaku iz Zagreba, Bogu Markiću iz Toronta, Mili Luboriću iz Toronta, Zvonku Luboriću iz Toronta, Drago Ljubiću, Eko Farma Šiljine, to je na Baniji, to je u Banovini, doktoru Branku Radišiću iz Toronta, Josipu Brkiću iz Zaprešića, Miroslavu Zemljaku iz Zaprešića, Ivanu Kuškanju iz Toronta i doktoricu Snježani Borovčak iz Zagreba. To je zbog ove prijatelje. I na kraju zahvaljujem se svima vama koji ste došli, jer knjiga bez čitatelja zapravo i nije knjiga. Moje je potpuno jasno, Hrvatska je danas poražena Hrvatska i ja vjerujem da će čitatelji u knjizi prepoznati i domaće i vanjske hrvatske poražavatelje, a ukoliko ne, onda će svakako shvatiti teze s kojima danas i danas u dan poražavaju Hrvatsku. Dao sam si truda, pa sam neke od njih ovdje zabilježio. Vrlo su kratki, dopustite mi toliko. Dakle, poražavateljske teze su sljedeće. Slobodna Hrvatska samo je dio područja bivše Jugoslavije i ništa više. Demokratska Hrvatska je samo onda ako Hrvatskom vladaju trojanski konj. Europska Hrvatska je samo onda ako u predpredsoblje Europe ide preko Beograda, Sarajeva, Tirane, Skopja i zajedno s njima. Neovisna Hrvatska je uvijek fašistička Hrvatska. Socijalna Hrvatska je samo onda ukoliko je rasprodana i ovisna o mrvicama izvana. Hrvatska s amputiranim izvan domovinstvom jest cjelovita. Ideologizirana Hrvatska jest moderna Hrvatska. Ja mislim da tako dugo dok ove teze ne porazimo, da ćemo biti poraženi. Što više, dok ove teze ne porazimo, živjet ćemo i dalje u moralnom, političkom, društvenom, pa i državnom besmislu. Ja bih inače, imam zapravo jednu želju. Ne bih volio da ovaj naslov da se shvati kao rekvijem ili ne daj Bože epitaf za Hrvatsku. Mislim da je ovdje riječ o pozivu na odgovornu slobodu. Hvala vam. I pazite sad, da će sprečavati prodaju ljudi, štititi siromahe, udovice i siročane. Tako je bilo stanje ljudskih prava u rata u godini 1075. Dakle, prije nešto manje od 1000 godina. Nekoliko stoljeća prije nego je Kristofor Kolumbo dojedrio do Amerike. Prema tome, mislim da je zaključak jasan da Hrvatsku ne treba učiti demokraciju. Hvala vam još jedan put što ste došli.
knjigu po promotivnoj cijeni možete dobiti za 80 kuna vani na izlazu, u knjižarama će biti 120 kuna. Iduće predstavljanje knjige je 3. prosinca u utorak u Zaprešiću u 19 sati u vječnici grada Zaprešića. Hvala vam lijepo. Šta će biti tamo u Zaprešiću? Ono ne bomo putovali u Zagrebu. Sad smo tu. Da. Ono je veći neko iz Zagrebu. Ja sam držao